svima, dobrodošli na konferenciju za medije uoči sutrašnje utakmice protiv Lokomotive. Počinje nova sezona prvenstva. S nama je glavni trener gospodin Ante Čačić. Za početak kratka najava utakmice, pa ćemo onda krenuti s vašim pitanjima. Treneru, izvolite. Evo, lijepo vas pozdravljam. Na startu smo nove sezone. Prvenstvo čeka nas sutra prva utakmica. Igramo kao domaćini protiv ekipe koja je prošle godine ostvarila 7 bodova protiv Dinama, znači utakmica koja zaslužuje veliku pozornost naše strane. Želja nam je naravno da učinimo sve da zakoračimo u prvenstvu sa 3 boda. Rekao sam već o protivniku, znači treba će nam zaista odraditi dobrih 90 minuta da bi došli do tog željenog cilja. Na dispoziciji imamo dovoljan broj igrača, naravno osim ovih koji su vuku lakše ozljede od Emrelija, Boška Šutala još nije spreman, Marin koji je imao lakše gnuće zgloba prije 2 dana na treningu i Bulata koji od prije se bori sa svojom ozljedom. Evo, izvolite. Možemo krenuti s pitanjima, samo koristite mikrofon. Reci mi samo, znači da Josip Šutalo konkurira za... Josip Šutalo konkurira, da. Reci mi, ova Lokomotiva i prošla sezonska Lokomotiva, kako je razlika, ostali su bez evo svog najboljeg igrača Kačavende, koliko će biti oni hendikepirani zbog toga? Prvo moram izraziti žal zbog ozljede Lukasa, želim mu uspješan oporavak i što brži povratak na nogometni trener, sigurno da im je to udarac na njihovu kvalitetu, ali poznavajući Lokomotivu i njihov roster, oni imaju za ovu utakmicu na dispoziciji igrači koji zaista mogu napraviti, učiniti sve da nam zagorče start u prvenstvu. Ponavljam, moramo se prisjetiti da je prošle godine Dinamo, razmišljajući u Europi, došao u situaciju da se poskliznu u prvu utakmicu kući sa Belupom. Jednostavno, moj fokus je isključivo na sutrašnjoj utakmici i učinit ću sve, kažem, da momčad uđe u pravom raspoloženju u tu utakmicu, dovoljno koncentrirana, odlučna i da napravimo sve što je potrebno da dođemo do željena 3 boda. Može iduće pitanje? Evo, treneru, rekli ste da ćete prije Superkupa, to je posle Superkupa ste najavili da ćete ovaj tjedan odvojiti igrače u dvije skupine, neke koji neće konkurirati za Lokomotivu. Da li tu postoji još neka imena koje su odvojili u tu, pod navodnicima, drugu skupinu koji ne konkuriraju sutra za utakmicu? Pa da, to sam učinio već od jučer. Imamo na trenizima 20 igrača, znači igrači koji su u kadru za utakmicu. Razlozi su vrlo jasni, znači s obzirom da mi imamo utakmice svaki 3 dana, nemamo vremena za razvojne treninge i igrači koji nisu i neće imati na tijelu podržaja, moramo im to dati na drugi način, zbog toga smo ih odvojili, oni imaju tretman kao i ostali igrači, s njima su treneri, kondicioni treneri i ja sam prisutan naravno, tako da kad se ukaže potreba, mi ćemo ih priključiti ostalima, a bit će situacija kad će ovi koji su ovog trenutka u kadru biti u tom drugom terminu. Jel? A ko je sad odvojen? Ko je sad odvojen? Pa odvojeni su ovi koji se vraćaju, znači Emreli, Šutalo, Marin, Bulat, Gojak, Dilaver, Andrić. Mislim da je to. I Brkljeća, pardon, Brkljeća, rukavina je unutar 20. Njega sam stavio, jer nam trebaju 20 igrača. Se Marin se zlijedio, pa sam ga priključio. Može jedno pitanje? Rekao sam da ti je koncentracija na Lokomotivi, no razmišljaš li ipak o utorku i Škupiju? Ne. O Škupiju bi danas, samo ono što sam rekao i kad je bilo ždrebanje, da će nam biti teži protivnik ako oni prođeju. Oni su prošli, o njima ću razmišljati poslije Lokomotive. Jako nam je važna sutrašnja utakmica, rekao sam taj start u prvenstvo, a za sljedeću utakmicu svaka prva je najvažnija, sutra je Lokomotiva i zaista bih želio samo da danas o njoj, a za onu sljedeću utakmicu
Imamo presicu, mislim, u ponedjeljak, pa ćemo malo podrobnije biti. Hoćeš li opet rotirati sastav ili ili nećeš? Da, hoće opet ići na rekord. Dobro, pa znate i sami da imamo toliko igrača da jednostavno ih moramo što veći broj uključiti u rotaciju da bi mogli izgurati toliki broj utakmica. Broši me. Prošlo je neko vrijeme od tog superkupa, ako bi komparirali prvo i drugo poluvrijeme, koliko je drugo poluvrijeme na tragu onoga što očekujete od svojih igrača da pružaju kroz cijelu sezonu? Pa dobro, slažem se, drugo poluvrijeme je bilo puno bolje nego prvo. Napravili smo neke korekcije usmjerene unutar sastava kroz poluvrijeme i pokazalo se dobrim. Pa i za očekivati, ja sam rekao da je to tek početne utakmice, da ćemo hvatati formu i kao momčad i kao pojedinci. Zadovoljan sam, bitno je da je trend pozitivan. Evo, vidjet ćemo sutra na koji način će se momčad ponašati. Mislim da bi onaj dio utakmice gdje je bio loš, to smo izanalizirali i na tome smo ovaj tjedan malo dali akcent da se te stvari jednostavno pokušaju eliminirati, odnosno svesti na minimum. Iduće pitanje. Mm-hmm. Hoće li Bruno Petković i Josip Drmić biti ovoga starteri u utakmici protiv Lokomotive? To ćete vidjeti sutra, a imam još danas trening, odlučit ću da li će startati ili ćemo ih koristiti kroz utakmicu oba dvojica. Hvala. A što je sa Ljubičićem? Hoće li on igrati lijevog beka ili ćete i to možda rotirati? Ljubića smo na ovoj utakmici protiv Hajduka probali na poziciji koja kao nekad igrao, kao mladi igrač, ali na toj poziciji, rekao sam, imamo i Bočkaja i Štefulja. Sutra će vjerojatno na toj poziciji igrati Bočkaj. Kako mi se stanje Bočke? Prošli put si rekao da još nije da to tamo svjež, da je skinuo kilo, ali sad znači sve ok, ali sam Pa dobro, vidjet ćemo. Kažem, rekao sam da će igrati, ali ostavljam si rezervu, imam današnji trening, osjetit ću ga kroz današnji trening još, ali sigurno igrač na kojeg računamo, jednostavno moramo ga vraćati kroz utakmice. Ali imamo još neko pitanje? Ako nema, hvala svima na dolasku. Hvala vam. Pitanje za Ivo, je li se još ta prodala godišnjih? Jesmo stigli 4000 i... Blizu, 3600. 3600? 3600, da. Gotovi smo. Jesmo? Jesmo. Hvala.